Sutra nas očekuje djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, a povremena kiša ili lokalni pljuskovi s grmljavinom bit će češće na Jadranu i uz njega. Kratkotrajnih pljuskova popodne može biti i u ostatku zemlje. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, na Jadranu i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka od 7 do 12, na Jadranu od 12 do 15. Najviša dnevna uglavnom između 20 i 24, u gori oko 17. U našoj će županiji sutra biti pretežno vedro i sunčano. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 13 do večernjih 22 Celzijevih stupnjeva. I u gradu nas sutra očekuju slični vremenski uvjeti. Prevladavat će sunčano i toplo vrijeme. Temperatura zraka iznosit će oko 22 stupnja. Početak vikenda donosi toplo i sunčano vrijeme. Temperatura zraka iznosit će od jutarnjih 14 do večernjih 24. Biometeorološke prilike će na Jadranu, u Lici i Gorskom kotaru biti razmjerno nepovoljne, a u ostatku Hrvatske razmjerno povoljne. Kod meteoropata se mogu javiti manje tegobe uzrokovane vremenom poput bolova na mjestima ranih ozljeda i umora.